zastupnica Karolina Vidović Krišto, izvolite. Dame i gospodo, Hrvatska je međunarodno priznata država. Članica EU i NATO-a, ima svoje zakone kao što ih imaju druge članice Unije poput Češke, Slovenije i Luksemburga. Međutim, Hrvatska se od navedenih partnerskih država iz EU razlikuje u jednom, a to je u poštivanju i primjeni zakona. Jer u Hrvatskoj se zakoni ne primjenjuju kao što se to čini u drugim pa i ovim navedenim državama. Rezultati tog neprimjenjivanja zakona jesu daleko niža primanja, značajno više cijene osnovnih životnih potreba, nerazvijeno poduzetništvo i primjerice loša dostupnost financijskih proizvoda istom tom poduzetništvu. Razlog navedenog stanja jest izrazito prozaičan. To su blokirane institucije od strane moćnika kako bi neometano mogli krasti. Jer mi danas dopunjujemo zakon o odgovornosti za kaznena djela koji, na primjer, kaže ukoliko zastupnik u Hrvatskome saboru ili vijećnik zahtjeva ili primi mito ili prihvati ponudu ili obećanje mita za sebe ili drugoga, bit će kažnjen s do 8 godina zatvora. A upravo ovo što mi navodno kažnjavamo sustavno se događa u Hrvatskoj. Vlada Andreja Plenkovića se od samoga početka 2016. godine temelji na većini koja je na koruptivan način oformljena. Svi se sjećamo zastupnika Tomislava Sauhe koji je istupio iz SDP-a kako bi dao potporu Plenkovićevoj vladi. A taj zastupnik Saucha nije bio običan član SDP-a. On je bio najbliži suradnik predsjednika SDP-a Zorana Milanovića i predstojnik ureda tadašnjeg premijera Milanovića. Dakle, preko Sauhinog stola su prolazile i prelazile sve odluke Milanovićeve vlade. I takav čovjek izlazi iz SDP-a i izravno pristupa političkom protivniku. Svatko si postavlja pitanje o čemu je ovdje zapravo riječ. Kada pogledamo sljedeća događanja koja su prethodila Sauhinoj odluci, onda je svima jasno da je bila riječ o teškoj zlouporabi, a u režiji Andreja Plenkovića. Nedavno mi je ovu situaciju objasnila osoba iz izravnog Plenkovićevog okruženja koja je nazočila jednom sastanku na kojemu je Plenković upitao Gordana Jandrokovića jeste li napokon skuhali Sauhu. Dalje mi ta osoba svjedoči kako je nakon nekoliko dana razumjela o čemu je Plenković zapravo govorio. Naime, Plenković je upriličio konferenciju za medije u zgradi vlade na koju je doveo ili bolje rečeno priveo i tadašnjeg glavnog državnog odvjetnika Cvitana. Na toj konferenciji su Cvitan i Plenković govorili o takozvanoj aferi putni nalozi. Ta rijetko viđena demonstracija utjecaja na pravosuđe koju je počinio Plenković zgrozila je tada europsku javnost. Dakle, Plenković je putem DORH-a ucijenio Sauhu, te je Saucha putem ucijene bio prisiljen podupirati Plenkovićevu vladu. Nakon slučaja Sauhe, niz drugih zastupnika je promijenilo stranački dres ili se proglasilo nezavisnima kako bi glasovali za Plenkovićevu vladu. Dakle, Plenkovićeva vlada jest od samog početka utemeljena na korupciji. Korumpiranje zastupnika traje i dan danas. Aktualni slučaj zastupnika Zekanovića, koji je počeo zastupati dijametralno suprotnu politiku od one koju je prije zastupao, temelji se na sljedećim činjenicama. Zekanović je promijenio svoj politički smjer, a zauzvrat je član njegove obitelji dobio vodeću poziciju u Hrvatskoj pošti, a osobe od njegovog povjerenja preuzele su upravljanje šibenskim vodovodom i projektom Batižale u Šibeniku. Riječ je o projektu većem od 200.000 kvadratnih metara u srcu Šibenika, udaljeno samo 500 metara od čuvene katedrale Svetoga Jakova. Taj projekt ima izniman razvojni potencijal i mogao bi utjecati na razvoj ne samo Šibenske županije, već i Zadarske, a dijelom i Splitske, ali pod uvjetom da razvojem tog projekta upravlja sposobni menadžer. Naravno da zastupnik Zekanović nema nikakva menadžerska iskustva, već je prosvjetni djelatnik i ovdje je potpuno jasno da je riječ o otvorenoj korupciji. Dakle, Plenkoviću i moćnicima u Hrvatskoj interes građana ne igra nikakvu ulogu. Njima je jedino bitno osigurati svoju moć i pritom se ne biraju sredstva. Identičnu situaciju imamo i sa zastupnikom Borislavom Miloševićem, koji je naštimavao natječaje i dijelio novce poreznih obveznika svojim stranačkim sljedbenicima. Za opisane Miloševićeve radnje u svakoj iole uređenoj državi navedeni gospodin bio bi u istražnome zatvoru. Ali zahvaljujući Plenkovićevoj naredbi gospođi Hrvoj Šipek, Milošević nije bio ni priveden. Što dokazuju primjeri političkih saveznika Miloševića i Zekanovića? Oni dokazuju da su hrvatske državne institucije privatizirane od strane nasilnih moćnika kako se zakoni u Hrvatskoj ne bi primjenjivali.
Neprimjena zakona omogućuje zlouporabe u šibenskome vodovodu i na projektu Batižale. Omogućuje zlouporabe u HEP-u, omogućuje krađe u INA-i te je glavni uzročnik raseljavanja hrvatskih građana. Ne postoji niti može postojati uspješna država na svijetu ukoliko u njoj nije funkcionalan pravni poredak. Znači, ono što je zakonski definirano mora se točno tako i primjenjivati. Mi pak u Hrvatskoj svjedočimo da nam nove afere prikrivaju stare afere. I tako u nedogled. Nijedna se afera ne rasvjetljuje, već pada u zaborav. A mediji, koji su sami duboko korumpirani, slijede upute korumpirane političke nomenklature i bave se svime, osim onime čime bi se mediji načelom profesionalizma morali baviti. Upravo je po toj logici i ovaj Sabor u potpunosti blokiran. Onemogućen je i minimum parlamentarizma, a pogotovo mu je onemogućen ustavom propisan nadzor vlade. Blokada Hrvatskog sabora događa se u režiji predsjednika Hrvatskoga sabora Gordana Jandrokovića, a motivi za to Jandrokovićevo djelovanje u potpunosti su jasni. Jandroković skupa s Plenkovićem blokira hrvatske državne institucije kako bi se neometano pljačkalo državnu imovinu i hrvatske građane, kako bi DORH bio blokiran, a mediji cenzurirani. Jandroković je izravno putem Hrvatske pošte upetljan u korupciju. Prošli tjedan govorila sam o prodaji nekretnina u vlasništvu Hrvatske pošte za četvrtinu njihove tržišne vrijednosti. Znači, nekretnina u Maksimiru, u Harambašićevoj ulici od 8000 kvadrata i nekretnina od 13000 kvadrata prvi red uz more u Sukošanu prodane su za 4 milijuna eura, a realna cijena je bila 16 milijuna eura. Taj posao je izvršen pod vodstvom Ivana Čule, tadašnjeg i sadašnjeg predsjednika uprave Hrvatske pošte, koji svoje djelovanje izravno koordinira s Gordanom Jandrokovićem. Sve ove opisane činjenice u velikom su dijelu javno objavljene, a kao što sam i napomenula, i ja sam ih spominjala upravo ovdje u Hrvatskome saboru. Dame i gospodo, korupcija je zlo za svaku državu i društvo. Korupcija stvara nered kako bi mogla postojati sama korupcija, jer tamo gdje se zakoni poštuju, tamo nema potrebe za korupcijom. U Hrvatskoj je korupcija metoda vladanja, kao što sam navela u slučajevima korumpiranja zastupnika u Hrvatskome saboru ili zaštite korupcije u slučaju Jandrokovića. Hrvatskoj ne trebaju promjene postojećih zakona, već se postojeće zakone mora provoditi. Zato one koji su zaduženi za provedbu zakona treba zamijeniti i procesuirati. Jer vladajuće strukture ne provode zakone samo zbog interesa uske skupine moćnika, zbog kojih pak ogromna većina hrvatskoga naroda trpi i pati. Zato smo dužni urediti Hrvatsku kao funkcionalnu europsku državu. Hvala vam lijepa.